Zdravlje nam je jako važno. Zdrav čovjek se dobro osjeća, snažan je, pametan i može sve. Zdravlje čuvamo na više načina. Najvažnije je zdrava prehrana. To znači da u organizam unosimo dovoljno povrća i voća, mesa i integralnog brašna, da pijemo voćne, zdrave sokove, a ne kupovine. Znači, prehrana mora biti ravnovrsna i zdrava. Uvijek trebamo voditi računa o osobnoj higijeni. Tako također čuvamo zdravlje. Osobna higijena je važan dio čuvanja zdravlja. Redovito moramo prati zube, ručnici moraju biti čisti, prati tijelo, prati noge, biti u čistoj odjeći. Okoliš u kojem boravimo mora biti čist. Moramo ga čuvati. Mi smo dio okoliša. Jako je bitno u kakvom okolišu živimo. Znači, ne smijemo ostavljati smeće nigdje. Priroda, pogotovo u kojoj boravimo, mora iza nas ostati potpuno čista. I mi sami moramo puno šetati prirodom, biti na svježem zraku. Svježi zrak, čisti zrak je jako bitan za očuvanje zdravlja.